više od 4 stoljeća u gradu Zagrebu postoji još jedan grad. Grad koji voli prošlost, ali gleda u budućnost. Grad koji se iz dana u dan razvija. Grad koji predstavlja utvrdu znanja i u koji je svatko uvijek dobrodošao. U knjižnici dobivamo sve što se objavljuje u Hrvatskoj. Bilo da je riječ o knjizi, novinama, enciklopedijama, stripovima ili razglednicama. Knjižnica posjeduje više od 3,5 milijuna jedinica različite građe. Od lijepe književnosti, publicistike, do stručne i znanstvene literature, elektroničkih izvora i baza podataka te repozitorija. Zato korisnicima pružamo sve što im treba pri pretraživanju različitih izvora. Pretražujemo baze i kataloge, izrađujemo popise literature, pružamo bibliometrijske usluge te različite individualne i skupne edukacije i stručna vodstva. Ispod središnjeg gradskog trga, popločenog simboličnim slovom glagoljice, čuva se najvrijedniji dio hrvatske pisane baštine. Ondje se nalazi zbirka rukopisa i starih knjiga. Među rukopisima i knjigama velikih pisaca, srednjovjekovnim kodeksima te inkunabulama možda se najviše ističe misel po zakonu Rimskog dvora najstarija hrvatska tiskana knjiga. Knjiga je tiskana 1483. godine, samo 28 godina nakon Gutenbergove Biblije. Time ta knjiga nosi i titulu najstarija tiskana knjiga na glagoljici u čitavoj Europi. Ono što je zanimljivo je da je upravo iz toga misala preuzet inicijal koji se koristi kao logo naše knjižnice. Kako bi se spriječilo propadanje ove vrijedne građe, u temelje grada vječnoga znanja utkan je i odjel zaštite i pohrane. Nakon vizualnog pregleda i dodatnih analitičkih postupaka utvrđuju se način izrade građe, sastav i uporabna svojstva, odnosno oštećenost gradbenih materijala, kako bi mogli odabrati najprikladniju metodu konzervacije restauracije. U slučaju teško oštećenih knjižnih uveza, knjiga ide na tradicionalno uvezivanje po uzoru na izvornik, potom se pohranjuje u arhivske kutije i odlazi u spremište s kontroliranim okolišnim uvjetima. Svi dijelovi grada dobro su povezani, pa tako naručena građa vrlo brzo može naći put do svojega korisnika. Dolazim već godinama i ovo mi je kao drugi dom. Ova ovdje čitaonica mi je najdraža jer ovdje mogu raditi u miru. Djelatnici me već znaju i tu su kad god mi nešto zatreba. Evo neki dan sam tražio stare hrvatske zemljovide pa sam otkrio zbirku zemljovida i atlasa. A u njoj stare karte prostora Hrvatske. Napoleonov atlas, bakrorezni Merkatorov atlas i druge bakrorezne, drvorezne i rukopisne karte. Jednako vrijedna i zanimljiva je i grafička zbirka, gdje se stari majstori susreću sa suvremenim umjetnicima. Pa tako dva Rembrandta pozdravljaju Trenca i Bućana. U zbirci muzikalija i audio materijala čuvamo glazbenu građu u obliku notnih zapisa i zvučnih zapisa. Od notnih zapisa za izdvojiti je prva hrvatska opera Ljubav i zloba Vatroslava Lisinskog, njegova opera Porin, zatim opera Nikola Šubić-Zrinski, Ivana Zajca. U fondu zvučnih zapisa ističe se najstariji dio fonda, a to su šela gramofonske ploče s početka 20. stoljeća. Tu se osobito ističu ploče tvrtke Edison Bell Penkala, objavljene i proizvedene u Zagrebu na početku 20. stoljeća. Stare note, stare grafike, stari zemljovidi i stare knjige i rukopisi u ovome gradu od 2003. započinju novi život. Tada je počeo proces njihove digitalizacije. Digitalizacija je omogućila zaštitu brojnih bisera hrvatske pismenosti, kulturne i znanstvene baštine i njihovu dostupnost na portalima digitalne knjižnice NSK. Tu zajedno živi staro i novo, glagoljice, hrvatski web, stare novine i suvremene disertacije. A kada se na jednom mjestu nađu vrijedni ljudi okruženi neizmjernom količinom znanja, nastaju inovacije. Tako je nastao i digitalni laboratorij.
Ovo je mjesto učenja, stvaranja i eksperimentiranja s novim tehnologijama u STEM području. Želimo potaknuti kreativno sudjelovanje u digitalnom društvu. Korisnici ovdje mogu koristiti 3D pisače ili realizirati neku drugu ideju s pomoć tehnologije. A razvili smo i mobilnu aplikaciju Smart Library NSK, virtualni vodič kroz naš prostor i usluge. Vrata ovoga grada svima su otvorena. Njezini stanovnici i dalje prikupljaju, čuvaju i promoviraju hrvatsku kulturu i znanost. Dobrodošli u grad koji objedinjuje znanje, ljude i inovacije. Dobrodošli u Nacionalnu i sveučilišnu knjižnicu.